svi zajedno kao njegovi prijatelji i braća u Hristu se pomolimo za njegovu dušu danas 40. dan, jer po našem vjerovanju Hristos je 40 dana bio na zemlji i ti dani su upravo sada sve do vaskrsenja i zato još uvijek ovdje spominjemo na kraju molitve spominjemo Hrista koji je vaskrsao iz mrtvih i koji nam je svojim vaskrsenjem omogućio ne samo da zadobijemo život vječni u Carstvu nebeskom, nego da prilikom njegovog drugog dolaska i mi vaskrsnemo u tijelu. To je osnovna hrišćanska istina u koju svi moramo da vjerujemo ako želimo da se nazovemo hrišćani. Zato smo se okupili ovdje da se pomolimo za dušu našeg gradina. Učinio je mnoga dobra djela, ali sve ono možda što je on znao da nije dobro učinio, a što se nije pokajao, mi smo upravo tu da se pomolimo za njega, da smo doprati svako sakrešenje, da ga danas u 40. dan primi u Carstvu nebeskog tamo s desne strane, kako se Mokrama kaže, gdje su pravednici, gdje nema Boga žalosti i uzdisanja i njegov posljednji dan, kada Hristos ponovo dođe, vaskrsne u dijelu koji sve nas. Hristos vaskrsne. Vечно Vaskrse.